Svjedočenjem Amile Gađun, majke djevojčice Džene, koja je prije 2 godine preminula nakon operacije očnog kapka u Sarajevu, nastavljeno je suđenje u tom slučaju. Kantonalni sud u Sarajevu odbio je zahtjev tužiteljstva da se s ročišta isključi javnost zbog iznošenja detalja o zdravlju djeteta. 2-godišnja Džena preminula je nakon operacije u privatnoj klinici koja je trebala biti rutinska. Optuženi anesteziolog Suad Rožajac tereti se za teško kazneno djelo protiv zdravlja ljudi i nesavjesno liječenje, a liječnice Jasmina Halimić i Nina Rožajac za zlouporabu položaja. Majka preminule djevojčice navela je da će tražiti odštetu za smrt kćeri i da joj je bilo teško suočiti se s liječnicima, a obitelji i prijatelji kažu da očekuju pravdu. Kad sam ih prvi put vidjela nakon svega, nije mi baš bilo dobro. Sve me vratilo na ono staro. Ali nekako dobila sam još veću snagu da idem dalje za svoju ženu, da se borim. Uporno odugovlače, vjerovatno zato što znaju da su krivi, ali mi nikad nećemo odustati, pa neko će se umoriti, a mi sigurno nećemo. Obrana poručuje da je zabrana obavljanja rada za liječnike moguća, samo nakon presude ako bude osuđujuća. Pojavile se neke informacije u javnosti da je tužilaštvo zatražilo donošenje mjere kojim će se njima za vrijeme trajanja suđenja zabraniti rad. Ja razumijem da i novinari ne razumiju ono što je u pravnom smislu izrečeno od strane tužiteljstva. Tužiteljstvo, obrazlažući optužnicu, je reklo da će tražiti, ukoliko bude osuđujuća presuda, da im se izrekne mjera zabrane obavljanja dužnosti poziva u djelatnosti. Ali tek nakon presude. Ročište je pratila naša Ida Hadži Musić. Majka djevojčice Džene Gađun, Amila Gađun, je praktično bila prvi svjedok pred kantonalnim sudom u Sarajevu u ovom slučaju. U dosta potresnom svjedočenju Amila Gađun ispričala je kako se sa doktoricom Ninom Jovanović uglavnom putem Instagrama dogovarala o operaciji njene kćerke na privatnoj klinici u Sarajevu, zato što, kako kaže, u bolnici u Zenici je bilo potrebno čekati. Ispričala je kako je u novembru prije 2 godine u pratnji muža dovela djevojčicu na privatnu kliniku u Sarajevo na operaciju koja je trebala biti rutinska, međutim ta operacija se zakomplikovala, a djevojčica je premještena kolima hitne pomoći na klinički centar Univerziteta u Sarajevu gdje je preminula nakon nekoliko dana kome. Inače, inspekcija u Sarajevu je nakon što je djevojčica umrla ustanovila da privatna klinika u Sarajevu nije imala dozvolu za operacije pod općom anestezijom, kao i da doktorica Nina Jovanović iz Zenice nije imala licencu za dopunski rad u Sarajevu. Anesteziolog Suad Rožajac tereti se za teško krivično djelo protiv zdravlja ljudi i nesavjesno liječenje, dok se liječnice Nina Jovanović i Jasmina Halimić terete za zloupotrebu položaja. Međutim, sve troje optuženih su se na prethodnom ročištu izjasnili da nisu krivi.